Kao majka petero djece dugo se bavim demografskim politikama. Ne očekujem da sve žene imaju toliko djece, jer to je stvar osobnog izbora, nego da stvorimo poticajno okruženje da mladi zasnivaju obitelji i da budu otvoreni svakom novom životu. Bez djece nema Hrvatske, nema budućnosti. Moja je preporuka svakoj mladoj ženi koju danas obeshrabruju i zbunjuju razni ideolozi, na tvojoj sam strani, oduvijek pa i kad uđem u Sabor. Pobrinut ću se za to da tvojoj i mojoj djeci nitko ne ispire mozak. Mi roditelji imamo pravo odgajati svoju djecu sukladno vlastitom svjetonazoru. Javni, odgojno-obrazovni sustav nije tu da bi ih preodgajao. Od trenutka od kad prisegnem za tvoju zastupnicu, odlučno ću se boriti za izbacivanje rodne ideologije iz škole i vrtića i ustati protiv seksualizacije djece u prosvjeti i u kulturi. Naša djeca nisu seksualni objekti, nego nositelji budućnosti Hrvatske.